Prijatelji, gosti i predstavnici medija, dobrodošli. U znak sjećanja na policijske službenike Adisa Šehovića i Davora Vulinovića, koji su upravo na ovom mjestu prije godinu dana, radići svoj posao brutalno ubijeni, danas će se otkriti spomen ploča. Na samom početku pozdravimo himnu Bosne i Hercegovine. Zastave će policijski komesar uručiti članovima porodica Šehović i Vujinović, pa bi zamolila a tekst na spomen ploče kaže: zaustavi ovdje svoj korak, izmoli molitvu, prouči Fatihu. Mi smo pali u miru braneći ono što su svojim životima naši najbolji odbranili u ratu. Pozivam vas da baš ovako, kako i kaže ovaj tekst, učenjem Fatihe, minutom šutnje ili na drugi dostojanstven način, odamo počast prije svega policijskim službenicima, ali i našim prijateljima Adisu Šehoviću i Davoru Vujinoviću. Druga policijska uprava. Četvrta policijska uprava. Peta policijska uprava.